To je celulitis nogu. Celulitis nogu je infekcija kože uzrokovana bakterijama. Iako najčešće inficira noge, pacijent može imati i celulitis na rukama ili glavi. Pacijenti obično doživljavaju boli oticanja nogu nakon što ih bakterije zaraze kroz truganje i rez na koži. Trebali bi što prije potražiti liječničku pomoć jer ova infekcija može izazvati potencijalno opasne komplikacije. Liječenje celulitisa nogu uključuje uzimanje antibiotika. Neki ljudi mogu biti pod većim rizikom od razvoja celulitisa nogu nego drugi. Oni s oslabljenim imunološkim sustavom, koji mogu biti uzrokovani uporabom određenih lijekova, imaju manje šanse da se bore protiv bakterija. Osobe s diabetesom, vodanim boginjama ili bilo kojom drugom infekcijom mogu lakše pogoditi celulitis. Starije osobe mogu biti sklonije ovoj infekciji zbog loše cirkulacije krvi. Osim toga, osobe s kožnim bolestima, kao što su gljivične infekcije, šindre i ili atletsko stopalo, više su sposobne razviti lomove u koži, koje se mogu zaraziti. Specifični uzrok celulitisa nogu na ičešće je jedan ili dva tipa bakterija, nazvanih stafilokoki i streptokoki. Ponekad je bakterija stafilokoka otporna na antibiotike, nazvana Staphylococcus aureus otpora na meticilin, Staphylococcus aureus otpora na meticilin. Ova bakterija ulazi u tijelo kroz zabraziju ili suhu, ljuskavu kožu. Ponekad, ugris kukaca ili pauka može rezultirati infekcijom celulitisom. Oni koji pate od suhe ili izbrušene kože trebaju biti svjesni tipičnih simptoma celulitisa. Ljudi koji primjećuju crvenilo, nježnost i toplinu na nogama mogu imati celulitis. Drugi simptomi često uključuju bolje oticanje, a neki pacijenti mogu patiti od vrućice zahvaćena područja mogu širiti i svibanj razviti male, crvene točke, u pratnji blister zda može praska. Oni koji primijete moguće simptome celulitisa trebaju potražiti hitnu medicinsku pomoć. Nakon što liječnik diagnosticira pacijenta s celulitisom, obično će propisati oralni antibiotik koji se može uzimati i do dva tjedna. Bitno je da pacijent pažljivo prati upute o doziranju a puni tijek antibiotika mora biti dovršen, čak i ako se simptomi pacijenta smanji. Pacijenti bi trebali zakazati pregled nakon 2 do 3 dana kako bi provjerili njihov odgovor na lijekove. Oni koji ne reagiraju dobro na antibiotike možda će morati biti hospitalizirani i dati im antibiotike intravenozno ili kroz venu. Kada bolesnik ne dobije dovoljno brzo medicinsku pomoć, Mogu se pojaviti ozbiljne komplikacije od celulitisa, nogu. Infekcija može prodrijeti preko kože do tkiva Može ući u krvotok i zaraziti limfne čvorove, što može uzrokovati kronično oticanje. Rijetko, pacijenti mogu patiti od nekrotizirajućeg fascitisa, što je infekcija dubokog sloja koja može izazvati sistemski šok i smrt ako se ne liječi vrlo brzo.